imali smo razdoblje od 1. do 30. lipnja i proračun je ostvaren, ukupni prihodi i primici su ostvareni u iznosu 6.028.534,66 €, dok su ukupni rashodi i izdaci 4.411.613,02. Uzevši u obzir onaj višak koji sam spomenula u 8.201,45 i ostvaren višak prihoda i primitaka tekućeg razdoblja koji je bio 1.616.921,64, u narednom razdoblju imamo raspoloživ višak poslovanja u iznosu 1.625.123,09. Potrebno je reći da je proračunska godina od 1.1. do 31.12. tekuće godine, da se u prvom polugodištu ne ostvaruje tom dinamikom zbog različitih uvjeta, kao što su projekti, njihov početak, završetak, način raspisivanja i evaluiranja tih projekata. Znači, u prvom polugodištu uvijek imamo manje ostvarenje proračuna, što ne znači da se u sljedećem razdoblju isto neće realizirati, a to međutim zavisi od dinamike samih bitnih projekata. Sve pozdravljam. Eto, 2022. godina, kao i sve godine, specifične su u poslovanju, iako je naša misija i vizija da budemo ovdje za korisnike, da im pružamo uslugu specifičnog spektra. Eto, svake godine ipak nastojemo se izdvojiti u odnosu na, kako bismo rekli, konkurenciju, iako smo neprofitni sektor, i dati nešto našim građanima, odnosno korisnicima, što je specifično. Pa eto, 2023. to ćete čuti u sljedeći put. Nekakve smjernice su volonterstvo, donacije i održivost. U 2022. financijsko izvješće nije tema jer je integrativni dio izvješća koje je već izneseno, znači mi smo u gradskom proračunu, no za nabavu knjižne i neknjižne građe u jednakom pa i većem postotku nas financira Ministarstvo kulture i nešto je Krapinsko-Zagorska županija. Tako da je stanje knjižnog fonda kojih 40.000 svezaka i zapravo odgovara potrebama naših korisnika, odnosno građana. Građa se redovito nabavlja već prema interesima naših korisnika, odnosno prema onome što se najviše čita i što najviše treba. Eto, zapravo glavni naslov 2022. godine je da je Zabočka knjižnica mjesto brige za građane i to oprimjerujem konstatacijama da smo se osobito usredotočili na dobne skupine. Znači, ne treba jednu uslugu, jednaku uslugu osoba 65+ i najmlađi član našega grada. Zato za najmlađe provodimo programe čitanja, nešto u suradnji s društvom Naša djeca, a nešto i našim posebnim programima.